Veliki pozdrav moji dragi gledatelji. Moje ime je Marija, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centar. U današnjoj temi ću svima vama pomoći koji redovito patite od alergija. Bile su to one sezonske alergije ili cijelogodišnje alergije, jer to su jedna od onih vrsta, ajmo tako reći, bolesti koje se izuzetno teško liječe, a značajno onemogućuju vaš normalni način života. Što se zapravo događa kada vi imate alergiju ili alergijsku reakciju? To je zapravo pretjerani imunološki odgovor vašega tijela na nešto što se naziva alergija. I mi kada govorimo o tome, simptomi alergije se javljaju kada vaše tijelo reagira na alergene proizvodeći kemikaliju koja se naziva histamin, koja djeluje pomažući suzbijanje alergena, a naš imunološki sustav uzrokuje alergijske reakcije proizvodeći imunoglobulin IgE, antitijela koji uzrokuju široke raširene simptome. I ono što se zapravo događa u najvećem broju slučajeva, vi ćete imati sezonske alergije koje se mogu javiti u proljeće, ljeto, možda i jesen. I ono će biti najčešće uzrokovano peludi, cvjetanjima, biljaka, drveća, recimo trava i puno toga. Vi čim dotaknete se ovakve situacije, vaši se svi simptomi javljaju. Vaši alergije mogu doći kao presjetljivost na hranu, može biti alergije na životinje, može biti na prašinu, na pljesan, na lijekove i puno toga, zapravo može potencirati sve one karakteristične simptome alergije. I mi kada govorimo o karakterističnim simptomima, govorimo prije svega curenjem iz nosa ili svrbeži nosa, osip na koži, crvenilo, suhoća, svrbe koše, trnci, svrbež osjećaj u ustima i usnama, oticanje jezika, usne, grla, lica, mučnina, povraćanje, proljev, grčevi u trbuhu, kašalj, teško disanje ili poteškoće sa disanjima, vrtoglavica i sl. Dakle, sve ti simptomi, nažalost, velikom broju vas se javljaju. A šta vi najčešće radite? Ajde, molim vas, komentirajte mi ovdje dole ispod video zapisa. Čime se vi liječite kada imate alergije? U velikom broju slučajeva biti će nešto što se nazivaju antihistaminici. To su određena vrsta kemijskih supstanci, lijekova koje vi najčešće koristite i oni u nekom broju slučajeva vam mogu smanjiti simptome. Međutim, svi ti lijekovi dolaze u paketu, a onaj paket vam je drugi kada dobivate sve one silne nus pojave posljedica redovitog konzumiranja lijekova ovog tipa. I sve što želimo kao i uvijek se prirodno liječiti, a tu nama perfektno pomaže određene vrste vitamina. Na prvom mjestu ću vam preporučiti, ukoliko redovito imate alergije, morate redovito koristiti preventivno i za vrijeme alergija vitamin C. Mi kada govorimo o vitaminu C, on je također poznat kao askorbinska kiselina. Vitamin je topiv u vodi koji se nalazi u mnogim vrstama voća i povrća. Djeluje kao antioksidans i naše tijelo treba upravo vitamin C da bi se branio od samih alergija. Jer ono što se događa, rekli smo da vaš imunološki sustav puno aktivnije ili pretjerano aktivno radi i upravo situacija sa vitaminom C će nama na potpuno prirodan način smanjiti same simptome alergije. I studije zapravo pokazuju da vitamin C ima prirodnu mogućnost smanjivanja onoga histamina, ono što sam malo prije rekao, u vašem tijelu na potpuno prirodan način. I sve što vi trebate, ukoliko recimo imate sezonske alergije, pojačajte unos vitamina C. Vi njega možete uvijek uzimati uz hranu o kojima sam puno puta pričao ili uzimate super kvalitetne dodatke prehrane na bazi vitamina C. I ono što se zapravo zna, ženama je dnevno potrebno oko 75 mg vitamina C, dok muškarcima treba čak 90 mg. Međutim, budući da je vitamin C topiv u vodi, vaše tijelo će izlučiti višak vitamina C koji mu ne treba i možete sigurno konzumirati, i ovo je jako interesantno za reći. Ovo su osnovne preporučene dnevne doze. Međutim, vi ukoliko imate alergije, vi te doze možete značajno pojačati. Čak određene vrste istraživanja pokazuju da možete uzimati 500, 1000, čak i više miligrama vitamina C dnevno da bi vi smanjili alergijske reakcije. Naravno, to nećete uzimati na enormno dugačak vremenski period, međutim, u kratkom vremenskom periodu vi značajno možete povećati unos vitamina C i to će vam pomoći ovoga tipa. Drugi vitamin koji će vam ključno naravno pomagati kod alergija bit će vitamin D. Mi kada govorimo o vitaminu D, to mnogo osoba ima itekako manjak, to je vitamin topiv u mastima i pohranjuje se u tijelu. Nalazimo ga kada se izlažemo sunčevoj svjetlosti i ono što je bitno reći da on pojačava imunitet, regulira rad hormona, sa kalcijem i fosforom čini zdrave kosti, poboljšava funkciju mozga, djeluje antikancerogeno i što je isto tako jako bitno reći, adekvatna količina vitamina D u vašem tijelu isto prirodno smanjuje alergije u vašem organizmu. E sad, koliko vama treba vitamina D dnevno, to je isto, ajmo tako reći,
još jedna velika debata u medicinskom svijetu ili istraživanjima. Nekakve osnovne preporuke biti će kada uzimate vitamin D da bi trebalo negdje biti između 600, 800, 1000 međunarodnih ili internacionalnih jedinica. Međutim, ono što istraživanja isto tako pokazuju, čak puno veće doze vitamina D dnevno, 2000, 5000, čak nekome 10.000 internacionalnih jedinica će biti blagotvorno i dobro i da će sasvim jednostavno podnositi. Dakle, prilično velike doze vitamina D, isto kratki vremenski period, mogu značajno poboljšati takve situaciju sa alergijama. I treći vitamin koji ću vam preporučiti, bit će apsolutno vitamin E. Vitamin E može pomoći u smanjivanjima upale, može pomoći smanjenju histamina, također je antioksidans, ima mnoge blagotvorne učinke. Vitamin E postoji u 8 različitih kemijskih oblika, alfa-tokoferol je najproučavaniji, vjerojatno najkorišteniji. Ono što je dakle preporuka ukoliko uzimate dakle ovaj vitamin, da ga uzimate otprilike 15 mg svaki dan kada uzimamo uz dodatke prehrane. Isto tako vitamina E imate u velikom broju namirnica, specijalno kada govorimo o lješnjacima, organskom kikirikiju, atlantskom lososu, brazilskim oraščićima, pastrama, pistacijama, sjemenkama bundeve, bademima, mango, avokado, špinat, kivi, rajčica, brokula, jaja, perfektna situacija za vaše zdravlje. Ajde, molim vas, vodite mi računa. Dakle, redovito konzumiranje vitamina C, vitamina D i vitamina E će vama značajno prevenirati dakle, sve one simptome vezane uz alergije i na potpuno prirodan način već kada imate alergijske reakcije pomoći. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa potpuno besplatno da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i kao i uvijek svaki dan ćete biti obavješteni o najbitnijim zdravstvenim informacijama koje će značajno poboljšati vaše zdravlje. Hvala najljepše što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas koji me pratite iz cijeloga svijeta. Ukoliko želite moje osobno liječenje svih vaših bolesti i oboljenja, ukoliko želite moje osobne konzultacije putem telefona na engleskom jeziku, mi itekako to možemo napraviti. Dakle, svi vi koji pričate engleski jezik, koji razumijete engleski jezik, ja ću se osobno, drage volje, dati vama najbolje savjete na engleskom jeziku. Sve što vi trebate je nazvati ordinaciju na ove brojeve telefona iz Hrvatske ili nazovite ordinaciju na ove brojeve telefona u inozemstvu. Ja osobno kada radim konzultacije putem telefona, dakle mi to možemo napraviti putem društvenih mreža, putem Vibera, Whatsappa ili sličnih takve medija, ili na kraju krajeva možete doći ovdje kod mene u ordinaciju i ja ću vas, drage vole, liječiti i savjetovati, naravno na engleskom jeziku.